današnjeg rada učitelja Gospodinova, smirno zamolimo Gospodina Boga našega da blagoslovi ovaj spor vode, da se njome poštovimo u spomen svoga krštenja, a Bog neka nam pomogne da ostanemo vjerni duhu čvora primisla. Pomolimo se. Svemogući Biće Bože, vodu, izvor života i počela tjelesne čistoće odredio se da čisti i duše i daje i dar vječnog života. Blagoslovi Gospodine ovu vodu, kojom se danas na tvoj dan želimo zaštititi. Obnovi u nama živi izvor svoje milosti i njome nas obrani od svakoga zla duše i tijela, da tebi čista srca prerastimo i primimo tvoje spasenje. Gospodine Bože svemogući, ti si izvor i počela tjelesnog i duhovnog našeg rada. Molimo te blagoslovi ovu vodu kojom se u vjeri služimo, da isprosimo oproštenje svojih grijeha i po tvojoj milosti osiguramo obranu od svih bolesti i neprijateljskih zasjeda. Daj Gospodine da nam po tvojoj milosti živa voda vazda teče na spasenje, tek tebi čista srca prerazimo i zbjegnemo svim opasnostima dušnih tijela. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo Gospodine Bože, dosta se blagosloviti i ovu sol. Ti si po proroku Elizaju zapovjedio da se usko vodu, te ozdravi voda od svoje neplodnosti. Gdje god se budeš propilo ovom vodom, sa solju pomiješano, odbij Gospodina od nas svaki dan neprijatelje i traži nas čuvaj različnošću svoga svjetoga duha po Kristu Gospodinu našem. Amen. Mene poslušajte
i dobročete vjesti i sočna ćete uživati jedan. Priklonite uko i k meni dođite, poslušajte i duša će vam živjeti. Sklopit ću s vama savez vječan, savez milosti Davidu vječan. Evo, učinite svjedokom kucima, knezom i zapovjednikom narodima. Evo, pozvat ćeš narod koji ne poznaješ i narod koji te ne zna, dokrvit će tebi radi Gospodina, Boga tvojega i sveca Izraelova, jer te On proslavio. Tražite Gospodina dok se može naći. Zovite ga dok je blizu. Nek bezbožni put svoj ostavi, a zlikovac znaome svoje. Nek se vrati Gospodinu koji će mu se smilovati, Bogu našem, jer je veliko dušan praštati. Jer moje misli nisu vaše misli i puti moji nisu vaše puti, riječe Gospodina. Visoko je iznad zemlje nebo, tako su visoko puti moji iznad vaših putova i misli moje iznad vaših misli. Da, kao što daš i snijeg, s neba si razred i ne vraćaš se ponavno dok se zemlja ne napoku, da bi dala sjeme sijaču i kruha za jelo. Tako mi riječ koja iz mojeg usta izlazi, ne vraća se k meni bez broda, nego čini ono što sam htio i obistinjuje ono od čega je poslano. Riječ Gospodina. Yeah.
zapovjedi njegove nisu teške, jer sve što je od Boga rođeno pobjeđuje svijet. I ovo je pobjeda što pobjedi svijet. Vjera naša, da tko to pobjeđuje svijet, ako on koji vjeruje da je Isus Sin Boži, on Isus Krist, dođe kroz vodu i krv, ne samo vodi, nego vodi i krvi. I Duh je koji svjedoči, jer Duh je istina, jer troje je što svjedoči, Duh, voda i krv. I to je troje jedno. Ako primamo svjedočanstvo ljudi, svjedočanstvo je Božje već, jer ovo je svjedočanstvo Božje kojim je svjedočio da Sina svoga. Riječ je Gospod. Riječi Gospodnje.